Danas nastavljamo razgovor o normama. Znam da će to možda izvučati suhoparno, ali na primjer uopće nisam razmišljala da su norme zapravo nastale u Egiptu i da je prva norma bio lakat. Kako su izgradili piramide s laktom ne znam, ali znam da su norme danas iznimno važne. Recimo kad kupujete neki električni uređaj ili ne znam laptop, uopće ne razmišljate da morate ga priključiti u struju i da bi bilo dobro da je ta utičnica kompatibilna. Prema tome, norme su zaista u svemu što danas svakodnevno koristimo. Međutim, što su norme i mogu li poduzetnici, profesori, inovatori i ostali utjecati na sadržaj normi, doznaćemo danas sa ravnateljem Hrvatskog zavoda za norme. S nama je diplomirani inženjer prometa, sveučilišni specijalista ekonomije Igor Božičević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Igore, koja je uloga Hrvatskog zavoda za norme? Hrvatski zavod za norme je neovisna i neprofitna javna ustanova, osnovana kao nacionalno normirno tijelo Republike Hrvatske radi ostvarivanja ciljeva normizacije. Kako bi postigli te ciljeve, Hrvatski zavod za norme član je međunarodnih i europskih normizacijskih organizacija. To su ISO, IEC, SEN, SENELEC i ECI. Članstvom Hrvatskog zavoda za norme u navedenim organizacijama omogućavamo korisnicima u Republici Hrvatskoj dostupnost međunarodnih i europskih norma. Također stječemo pravo na prihvaćanje međunarodnih i europskih norma kao nacionalnih norma i omogućava se, odnosno ostvaruje pravo hrvatskim stručnjacima da rade na izradi tih istih međunarodnih i europskih norma. Kako nastaju norme i zašto su nam one zapravo toliko važne? Pa norme su dokumenti koji su nastali konsenzusom i odobreni od priznatog tijela. Susrećemo se sa njima svaki dan, iako to možda nismo svjesni. One su jako bitne za međunarodnu trgovinu, olakšavaju ju, stvara se kompatibilnost između proizvoda. Na taj način proizvodi koji kolaju su sigurniji za potrošače, jeftinija je proizvodnja ukoliko se radi po tim istim normama, znači imaju svoje više prednosti kao takvi dokumenti. Zašto je za hrvatske stručnjake i za poduzetnike zapravo važno biti dio tehničkog odbora Hrvatskog zavoda za norme? Znači svi zainteresirani u Republici Hrvatskoj, bilo to pravne ili fizičke osobe, mogu biti članovi Hrvatskog zavoda za norme, odnosno sudjelovati u radu tehničkih odbora. Prilikom izrade normi koje se rade u samom tehničkom odboru koji okuplja stručnjake iz određenog područja normizacije, oni imaju priliku dati svoja mišljenja ako se radi o izradi nove norme, znači da se poticaj za izradu neke norme u nekom području, oni daju svoja mišljenja, komentare, isto tako ta mišljenja i komentare se prikupljaju i kao nacionalni stav, ako se govori o izradi europske norme, mi dajemo organizaciji SEN-u i SENELEC-u kada se donese konsenzus na nacionalnoj razini, a na europskoj razini ili međunarodnoj u ISO i EC-u se prikupljaju onda nacionalni stavovi svih zemalja članica tih organizacija prije nego što se norma donese. Kada se norma donese, odnosno njen nacrt ili prijedlog, na kojem su sudjelovali stručnjaci na nacionalnim i međunarodnim razinama, ipak se norma daje na javnu raspravu kako bi mogli komentirati i oni koji nisu sudjelovali u njenoj izradi, a mogu pridonijeti kvalitetnijem tekstu norme. Znači da nije tako jednostavan put od same ideje do gotove norme? Pa put nije jednostavan, u pravilu se on kreće od nekoliko mjeseci pa do nekoliko godina. Prosjek nekakav je otprilike 18 mjeseci za izradu norme, znači od samog inicijative da bi se otvorio projekt, radilo na nekoj normi. Kasnije se na razini tehničkog odbora osnivaju radne skupine gdje se prikupljaju stručnjaci koji će onda izraditi sam tekst norme, raspravlja se o tom tekstu norme na tehničkom odboru i kada je nacrt gotov i pripremljen, stavlja se, kao što sam već ranije spomenuo, na javnu raspravu. Tada svi mogu komentirati i oni koji nisu članovi tehničkog odbora ili zavoda za norme, ali imaju interese s tog područja, mogu dati svoje komentare. Kada se prikupe ti komentari, tehnički odbor ponovo ih razmatra i prihvaća ili odbacuje i kasnije norma ide u objavu. Europska komisija u veljači predstavila novu strategiju europske normizacije.
Međutim, što je ta nova strategija utvrdila kao hitne normizacijske procese? Nova strategija koja je objavljena u veljači odnosi se na digitalizaciju, na zeleno, na nove tehnologije. Utvrđeno je da je problematično, odnosno vidi se da stručnjaci polako odlaze iz normizacije, što smjena generacije, odlazak u mirovinu. Dolazimo do novih tehnologija, kibernetička sigurnost, informacijska sigurnost. To su nekakva nova područja gdje nam trebaju novi stručnjaci i ono što je, problem je u sustavu obrazovanja. Nemamo gotove stručnjake za normizaciju. Mogli bi se ogledati na azijske zemlje koje su uvele u sustav obrazovanja da se već u srednjoj školi, pogotovo na fakultetima, susreću puno više sa normizacijom, tako da kad budu stručnjaci tehničke struke, da mogu izaći van, da znaju o čemu se radi i da mogu puno ranije doprinijeti kompletnom sustavu normizacije, bilo na nacionalnoj ili na europskoj razini. Odlično. Puno vam hvala na ovim informacijama. Hvala vama. Ako razmišljate o promjeni svoje karijere, evo kao što je gospodin Blažičević rekao, razmišljate o tome da možda i budete stručnjak za norme. Zašto ne?